Pozdrav, youtuberi, i danas sam Meco. Vecak sa ovo video. Meco, najveći obožavatelj sviju omča. Onaj lik s crnom kosom, kak se zove. I tako. I sada imitiram Mecu. Čist i rođak. Evo ja ću, gdje je tvoj rođak ovdje parkirao, na invalidsko mjesto. Ja ovdje ne idem pravila, ko ne plaća, ko plaća.